Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što izdvajamo. Premijer Plenković o nesreći na Malom Lošinju. Slavi se blagdan Velike Gospe. U Zagrebu sajamski dan. Provjerili smo kako ide prodaja. Prvi put nakon nesreće u kojoj su život izgubila tri radnika Jadrolinije dok je jedan ozlijeđen, medijima se obratio predsjednik vlade Andrej Plenković. Poručio je da potpredsjednik vlade, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, kao i predsjednik uprave Jadrolinije David Sopta, imaju njegovu punu podršku. Odgovorio je i na pitanje zašto osobno nije otišao na mjesto nesreće u Mali Lošinj. Pa ja sam se odmah čuo kad me nazvao gospodin Butković i gospodin Sopta što se dogodilo. Dogovorili smo da odmah na Lošinj ode predsjednik uprave Sopta. Ovo je jedna specifična nesreća, dakle nije riječ o nekakvoj havariji broda koji je plovio, nije riječ o sudaru, riječ je o nesreći koja se dogodila dok je brod bio na Lošinju, čekao nove putnike. I u tom trenutku procijenili smo da je dobro da tamo ode predstavnik Jadrolinije. Naravno, otišli su i predstavnici ministarstva i sve nadležne službe, i policija i državno odvjetništvo i predstavnici agencije za nesreće koje se događaju u zračnom, pomorskom i željezničkom prometu. Izrazili smo sućut. Mislim da smo u takvim okolnostima shvatili smo odmah što se u biti dogodilo, učinili ono što je primjereno. Mislite li tada da ste krivo procijenili? Pa ne. Ne, zato što smo shvatili odmah što se dogodilo i naš dolazak tamo ne bi apsolutno ništa mogao naravno promijeniti, a svi koji su tamo trebali biti da pomognu nesrećenom koji je odmah prevezen u KBC Rijeka i naravno komunikacija sa posadom obavljena od ljudi iz Jadrolinije i svih stručnih službi. Idemo razlučiti dvije stvari. Dakle, ovo nije prva nesreća koja se nažalost dogodila u Hrvatsku, nije prva nesreća koja nam se dogodila u mandatu. Postoje nadležna tijela, postoji policija, postoji državno odvjetništvo, postoji istraga koja će utvrditi što se, zašto i kako nažalost dogodilo. Na trajektu Lastovo, tek kada oni, a ujedno i djelatnici agencije o kojoj sam govorio za istraživanje nesreća između ostalog i u pomorskom prometu, utvrde činjenice, utvrdimo razloge, onda ćemo moći govoriti o tome tko, zašto i kako je odgovoran za ovakvu nesreću na trajektu, taj pad rampe, to je vrlo neobično, to se nije dogodilo u 77 godina postojanja Jadrolinije, a nikakve a priori diskvalifikacije, pritisci, hajke, s bilo čije strane neće proći. Mislim da nas dovoljno, nema tu političke odgovornosti, mogao je biti najbolji menadžer na svijetu na čelu Jadrolinije, mogao je biti najbolji menadžer na svijetu na čelu bilo koje kompanije ako se ovako nešto dogodi na jednom trajektu. Ta nekakvo pitanje podrške dolazi od ljudi koji nemaju veze niti sa demokratskim legitimitetom da upravljaju vladom, pa time i ministarstvima, pa time i javnim poduzećima. Dolazi od ljudi koji su izvan toga i koriste ovo da bi napravili politički pritisak ili štetu vlade. Mi smo to sve prošli i vidjeli, ovo je nama treći mandat. Nema ni teoretske šanse da bilo kakav pritisak vanjski dok mi ne utvrdimo što se dogodilo utječe na bilo čiju bilo kakvu odluku. To je vrlo važno da svi budu svjesni. Obilježava se blagdan Velike Gospe. Mnoštvo vjernika hodočasti u Marijanska svetišta diljem zemlje, poput Sinja, Aljmaša te Trsata, gdje je misa služena za trojicu stradalih pomoraca Jadrolinije. Tisuće vjernika došlo je u Hrvatsko nacionalno svetište Majke Božje Bistričke u Mariju Bistricu. Misu je tamo predvodio zagrebački nadbiskup monsignor Dražen Kutleša. Kutleša je poručio kako su pitanje smrti i spola teme koje zaokupljuju modernog pojedinca, ocijenivši kako su teorije koje pod krilaticom jednakosti brišu sve razlike, samo drugo lice bijega od Boga. Okupljene vjernike pozvao je da sudjeluju u poslanju crkve i preporodu ljudi, istaknuvši kako ih crkva čeka, te da njoj nisu potrebni službenici, već apostoli. Mnoštvo vjernika okupilo se i u Stenjevcu, koje je uz Remete tradicionalna lokacija za proslavu ovog blagdana. S obzirom na to da je gradonačelnik Tomašević proglasio današnji dan sajamskim, posla su imali i oni koji su odlučili postaviti svoje štandove s raznovrsnom ponudom. Na ovaj dan katolički vjernici prisjećaju se dogme svoje vjere, da je blažena Djevica Marija dušom i tijelom po završetku zemaljskog života uznesena u slavu neba u društvo sa svojim uskrsnulim sinom Isusom Kristom.
To je, kako vjeruju katolici, završnica njezina Bogu predana života, vrhunac i cilj kojem je okrenuta svaka ljudska egzistencija. Ako vjerujemo, biti uzdignuti u novi i neraspadljivi život. Nećemo biti prepušteni zaboravu, potpunom nestanku, pa ako nas nakon naše smrti na zemlji svi zaborave, mi ćemo ostati zauvijek živjeti u zajedništvu svetu. No, put do neba nije jednostavan, posut je trajnom borbom na zemlji. U otkrivenju čitamo o dva svijeta, Božjem i protubožjem, koji se stalno sukobljavaju. To je zapravo borba za čovjeka, za život, koji simbolizira dijete. Žena s djetetom s jedne strane, zmaj kao ličenje protubožjih sila s druge strane. Sam zemaljski život i nas pojedinaca i cijele crkve obilježen je ovom borbom za obranu života. U ženi s djetetom prepoznajemo Mariju s Isusom, koji je već pobjedio zloga, pa pobjedio i samu smrt, ali u njima gledamo i crkvu, gledamo nas vjernike, koji smo u tijelu još izloženi kušnjama zla i tražimo sklonište u okrilju naših otajstava ili u zagovoru svetih. Te protu Božje i protu ljudske sile tako su vidljive u suvremenom društvu i očituju se u razaranju obitelji. Pitali smo i vjernike što im znači današnji blagdan. Meni jako puno. Prvo, danas nam je majčici rođendan. Mislim da više ne trebamo ništa reći, jel tako? Da su nam srca puna. Što ti znači današnji dan? Pa rođenje Majke Božje. Je ti lijepo bilo na misli? Je. Što za vas znači ovaj današnji dan? Pa danas je veliki blagdan, katolički, lijepo je. Kako vam se svidjela propovijed? Odlično, bilo je jako lijepo. Ove vrućine ne smetaju? A smetaju, ali moramo malo prošetati. A moglo se prošetati i po brojnim štandovima. Kako su proglašeni sajamski dani, može se naći od igre do lokomotive. Od torbi koje su po 5 eura do eteričnih ulja, lavandinog ulja, jasminovog ulja, hrane, drvenih proizvoda. Pa nećete vjerovati, sve do ovih autića koje idu na baterije. Sajamski dani čine se kao jako dobra ideja jer naši sugrađani mogu zaraditi, a oni koji dođu mogu svoj džep malo olakšati. Gospodine Mario, kako ste zadovoljni što je gradonačelnik proglasio sajamske dane? Da, jako sam zadovoljan sa gradonačelnikovom odlukom i svakako podržavam njegove buduće odluke u ovakvom smislu da dalje tako nastavim. Kako ide prodaja? Pa prodaja ovako, s obzirom da je standard takav kakav je, ljudi više gledaju nego kupuju i informiraju se, a prodaja što ide vidite najbolje kod dojaka i kod janjaca. Ja? Gospođe, što kažete na ideju da je gradonačelnik proglasio sajamske dane? Pa ne znam, nisam to čula. Pa možete prodavati upravo zato što su sajamske dane. Aha, dobro, to mi je jako drago. Bar moramo nešto raditi. A recite mi, kako ide prodaja za sad? Ide za sad, malo slabije nego prošle godine, ali ide. Ide. Ide polako, bude. Jeste zadovoljni? Pa jesam. Mnogo je obitelji došlo sa svojim najmlađima, a upravo jedna djevojčica željela je nešto nama reći. Antea, zašto si tu danas? Da mogu lijepo gledati štandove i mogu ići na kak se zove... U crkvu? A reci mi, šta si na štandovima našla? Jesu ti već mama i tata nešto kupili? Pa braca mi je sad nekog Miša, ali nije mi tata, sam je dao novce 5 eura, tako da mogu si nešto kupiti. Više o blagdanu Velike Gospe otkrio je pater Tvrtko Barun u razgovoru s našom Cvitom Bilić. Velika je Gospa. Blagdan je to kojim se vjernici prisjećaju uznesenja blažene djevice Marije u nebo. Toga dana diljem Hrvatske u brojna marijanska svetišta rijeke ljudi hodočasti kako bi Majci Božjoj zahvalili. Više o značaju svetkovine koja je jedna od najstarijih u katoličkoj crkvi razgovaramo s paterom Tvrtkom Barunom. Pater Barun,
Velika je Gospa, rekli smo, jedna od najstarijih svetkovina u katoličkoj crkvi. Danas more ljudi doći će diljem Hrvatske zahvaliti Majci Božoj svojim prošnjama, molitvama, zahvalama. Recite nam evo nešto više o ovom blagdanu. A kao što ste rekli u uvodu, to je svetkovina blagdan koji se slavi u crkvi katoličkoj ili spominje od najranijih trenutaka, najranijih stoljeća. Povijesno, teološki, jako je to bila bitna osoba Majke Božje s obzirom na dogme o Kristu, o Sinu Božjemu, Marijinom Sinu, i onda kako se to razlučivalo, te teološke istine o samom Sinu Božjem Isusu, tako je i čašćenje isto tako prema Majci od prvih stoljeća bilo vrlo prisutno među vjernicima. U tom smislu to čašćenje je od početka crkve, sama dogma o uznesenju Blažene Djevice Marije dušom i tijelom na nebo je proglašena 1950. godine, dakle prilično kasno, ali baš utemeljena tom čašćenju od uvijek na vjeri crkve, gdje onda i službeno se dalo toj istini vjere mjesto koje zaslužuje. Kako i liturgija prati ovaj događaj tog dana? A kao i sve svetkovine, dakle to su velika liturgijska slavlja, kao što ste rekli, stotine tisuća će danas hrliti u Marijanska svetišta da bi izrazila svoje štovanje prema Majci Božjoj, svoju zahvalnost, da izraze svoje molitve toj zagovornici i ona kroz i hodočašća, dakle i doslovno hodanje u Marijinska svetišta, što je ona tradicija, ali i dolazak, odvajanje vremena za pobožnosti, za molitvu, za to slavlje u crkvi s braćom i sestrama, za sakrament ispovjedi, pričest, za neku dužu propovjed. To su sve znaci te pobožnosti prema Majci Božje, koja je zagovornica, koja onda te sve naše čežnje, potrebe, molitve prinosi svome Sinu. Velika Gospa ujedno je državni blagdan u Republici Hrvatskoj. To je jedan i od zapovjednih blagdana. Pa to je pitanje i kulture u Hrvatskoj, te poveznice vjere, kulture i nacije, gdje i ti elementi religije katoličke crkve u Hrvatskoj su toliko jaki da je to onda prelilo se i u državni element praznika. Evo, jedna značajka da i kao nacija i dajemo mjesta i vremena za nešto što čemu pripadaju velika većina državljana Republike Hrvatske. Sigurno da i predstavnici vlasti danas su na tim slavljima da bi pokazali na kraju krajeva i zahvalnost za sve ono što crkva čini za državu, za kulturu, za društvo. Tako da je to jedna poveznica gdje onda i državni sustav daje čovjeku, vjerniku vremena danas da može tu svoju potrebu i želju duhovnosti vjere kvalitetnije živjeti tako što je neradni dan. Hrvati se vole nazivati marijanskim narodom, brojna su marijanska svetišta diljem Hrvatske, stotinama godinama se u njih zapravo hodočasti. Koliko je to značajno, kao što ste i rekli, za kulturu hrvatskog naroda? Ma, mislim, to je bio i jest lik Majke Božje koja je uvijek bila tu kada je zagustilo, a nažalost u našoj povijesti je bilo tih trenutaka nacionalnih, povijesnih, gdje je bilo teško, i onda lik i djelo Majke Božje je bila ona koja je razumjela, koja se utjecalo s molitvama, koja je onda isprosila te milosti od svoga Sina, tako da je to jedan i ako ćemo i ovo u smislu državni znak zahvalnosti onoj koja je kraljica Hrvata, zagovornica, i u tom smislu danas onda doista Marijanska svetišta puna u Hrvatskoj,
desetke različitih marijanskih svetišta, svaka biskupija, svaka županija, grad, regija ima svoje svetište. Ja, to samo označava koliko je lik Majke Božje prisutan u hrvatskom narodu, u Katoličkoj crkvi u Hrvatskoj, tako da evo, možemo samo se nadati i moliti za obilje tih milosti koje će danas mnoštvo primiti u tim marijanskim svetištima. Toliko o blagdanu Velike Gospe. A svjetlosno onečišćenje jedan je od ozbiljnih problema u Hrvatskoj, pa tako i u metropoli. Iako se prije pola godine i u praksi počeo primjenjivati zakon o zaštiti svjetlosnog onečišćenja, čini se da je stanje daleko od idealnog. Još prije 2-3 godine mediji su izvijestili o tome da Hrvatska, milijunska metropola, više zagađuje svjetlom noćno nebo nego jedan Beč od 4 ili Varšava od skoro 2 milijuna stanovnika. Pa smo istražili je li se što u međuvremenu promijenilo. Kakva je situacija u odnosu na prijašnjih 10 godina ili u odnosu na prijašnje 2 godine? Što se u praksi pitkim jezikom događa, dogodilo? Što se tiče reklama, je potpuna katastrofa, zato što imamo poplavu ovih LED ekrana praktički na svakom križanju. Znači, prije smo imali standardne plakate koji su, dosta ih nije bilo osvjetljeno uopće, a sada ovi ekrani svjetle užasno, pretjerano i uglavnom više od dopuštenoga od strane Zakona o svjetlosnom onečišćenju. Zakon koji se nakon svih savjetovanja, vremena prilagodbe i potrebnih pravilnika konačno počeo u praksi primjenjivati prije pola godine, a jedan od onih koji je bio u radnoj skupini za taj zakon je naš sugovornik, koji tvrdi da se pogodovalo, kako kaže, rasvjetarskoj industriji. To je apsurdno zapravo da rasvjetna industrija diktira količinu rasvjete koja će se postavljati u gradu. Znači, to je kao da vam duhanska industrija određuje koliko ćete cigareta smjeti popušiti dnevno, da vam ne bude ništa. To je potpuni apsurd i zbilja gluparija, nenormalna. Znači, netko ko doslovno zarađuje od količine postavljene rasvjete, diktira koliko će biti postavljeno rasvjete. A puno i previše, tvrdi Štromar, pa detaljnije pojašnjava kako je država, kako tvrdi, rasvjetarskoj industriji dala previše toga naoštrb, kako kaže, apelima za brigu oko svjetlosnog onečišćenja. Jer žele, naravno, za što više zarade postaviti što snažniju rasvjetu, što gušće postavljene stupove i onda to ima za posljedicu rast svjetlosnog onečišćenja. No kako Štromar kritizira vladajuće na državnoj razini, tako se žestoko obrušio i na aktualnu lokalnu zagrebačku zeleno-lijevu vlast, za čije vrijeme, tvrdi Štromar, umjesto da je došlo do smanjenja svjetlosnog onečišćenja Zagreba, došlo do suprotnog. Moram reći da je zapravo poražavajuće vidjeti da trenutna vlast niti ne želi shvatiti problem svjetlosnog onečišćenja, jer imamo primjer, znači, projekta rasvjete Jaruna, gdje se postavlja, znači, maksimalni dozvoljeni intenzitet tijekom noći gdje praktički nema nikoga. Dakle, u gluho doba noći se to ne koristi za ništa, a predviđeni su maksimalni intenziteti. Štromaru nije jasno kako je moguće da zagrebačka vlast, koja se deklarira kao zelena i ekološki osvještena, može dopustiti ovakav projekt da cijelim Jarunskim jezerom svijetla LED rasvjetne rampe i to najjačeg mogućeg intenziteta. Zbog čega? Zato je se može. A odgovor od strane uprave gradske je pa ne želimo to dodatno zaštititi jer Jarun nije zaštićeno područje. Znači, ako nije nešto zaštićeno, njih praktički baš briga što će to biti potpuna devastacija. 500 svjetiljki koje raste, koje svijetle maksimalnim intenzitetom, dakle kao što će smjeti biti na autocestama ili na nekakvim velikim prometnicima, toliko će svjetliti tijekom noći prometnica oko Jaruna i one pješačke zone gdje nema nikoga. A postavlja se i pitanje zdravlja, ljudi, životinja, biljaka, flore, faune na i oko Jaruna s obzirom da je nova plava LED rasvjeta štetnija za zdravlje ljudi. Slažu se zajednički i Boris Štromar, ali i naš poznati proslavljeni popularizator znanosti i astronom Ante Radonić. Ispada da neke nove lampe da zapravo ipak nisu dobre kad je u pitanju svjetlosno onečišćenje. Pa ove LED lampe one na neki način doprinose zaista svjetlosnom onečišćenju,
One su inače dosta jeftine, pa se u velikim količinama koriste, međutim, ipak one doprinose svjetlom žešćenju, tako da se nisu pokazali dobre. A kad je riječ o žutim lampama, one su na neki način ugodne za ljudsko oko. Za ljude LED rasvjeta štetna, ako je imamo 3000 Kelvina, dakle još uvijek ima te plave svjetla, odnosno plavog dijela spektra. Taj plavi spektar 5 puta negativnije utječe na produkciju hormona melatonina koji nam se stvara u mozgu tijekom sna. On nam regulira onaj naš prirodni unutarnji sat izmjene dana i noći. Iako još uživamo u ljetnim danima, učenici i njihovi roditelji vjerojatno često razmišljaju o tome da ih do početka nove školske godine dijeli manje od mjesec dana. A nova školska godina donosi pilot projekt Spark. Projekt je znači namijenjen djeci predškolskog uzrasta i osnovnoškolskog uzrasta od 1. do 4. razreda. Osnovna svrha projekta je povećati mogućnosti za djecu da sudjeluju u sportskim, kulturnim i edukativnim aktivnostima, pogotovo za recimo djecu slabijeg ekonomskog statusa koje si ne mogu možda priuštiti slične aktivnosti koje se trenutno nude. Projekt obuhvaća 3 recimo komponente aktivnosti. Tu imamo komponentu koja se odnosi na kulturne aktivnosti koje radimo u suradnji sa Kulturnim centrom Ribnjak. Dio projekta koji se odnosi na sportske aktivnosti, odnosno malu školu plivanja koja se radi u suradnji sa ustanovom Sportski objekti. I ovaj dio edukativni, odnosno mali astronomi koji se provodi u suradnji sa Zvjezdarnicom Zagreb. Nekako tražimo što više načina da se djeci, u ovom slučaju mlađih dobnim skupinama, ali i djeci i mladima općenito, osigura što više mogućnosti da se bave sportskim aktivnostima, kulturnim, istraživačkim, znanstvenim, bilo kakvim aktivnostima, da ih se zainteresira i da im se stvore mogućnosti. Recimo, što se tiče sportskih aktivnosti, imamo i pilot projekt koji ćemo ove godine provoditi prvi puta za sport u školama, koji je natječaj bio raspisan prije ljeta, još uvijek je postupak odabira u tijeku, gdje će se omogućiti djeci ovdje u ovom slučaju riječ osnovnim i srednjim školama, dodatne sportske aktivnosti koje su besplatne za njih. Naravno i u ovom projektu za same korisnike, za djecu sve će biti besplatno, to je ono osnovna svrha. Tako da stvarno djeca imaju mogućnost i onda ćemo naravno kroz neke druge kanale raditi i na motivaciji i želji, ali vjerujem da želje i motivacije ne nedostaje, nego da jednostavno nekad su mogućnosti te koje onda budu problem. Pogledajmo još i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će biti pretežno sunčano i vrlo vruće. Vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura od 20 do 22, a najviša dnevna između 35 i 37 stupnjeva Celzijusa. U ostatku zemlje sunčano. Ponegdje umjerena naoblaka. Poslije podne mjestimice u unutrašnjosti umjeren i jak razvoj naoblake te mala vjerojatnost za pljusak s grmljavinom. Vjetar većinom slab. Ponegdje umjeren sjeverozapadni na Jadranu i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 17 do 22 na Jadranu između 23 i 28, a najviša dnevna uglavnom od 33 do 38 stupnjeva Celzijusa. Nastavlja se razdoblje nepovoljnih biometeoroloških prilika uz toplinski val koji može djelovati na zdravlje. Izmorenost ljudskog organizma je zbog dugotrajne vrućine i nekvalitetnog noćnog odmora, velika pa mu je sve teže prilagodba na visoke temperature zraka, osobito kod kroničnih bolesnika. I dalje se svima savjetuje primjena dostupnih mjera za zaštitu od vrućina te rashlađivanje tijela i boravišnih prostora. Poseban oprez savjetujemo u brizi za malu djecu te za stare i bolesne osobe. Ovime smo stigli do kraja naših središnjih vijesti. Želimo vam ugodan ostatak dana. Hvala na pozornosti. Doviđenja.